Gospodin Isus i Marija. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? Isus Krist je istina. Korupcija ne čini država, ali grijeh čini pojedinac. Drage obitelji, budite hrabre. Pa vi ste novinari, vi istražujete. Ja sam dobar trener bio i to je samo što sam znao. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Lijep vam pozdrav, poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija i cijenjeni gledatelji Z1 televizije, VTVA radio televizije Herceg Bosne, Slavonsko-Brodske plave televizije, televizije Slavonije i Baranje, televizije Jadran i Trend TV-a. Ja sam Dalija Mok, a u argumentima govorimo o školskom i sportskom stresu. Otvaramo teme. Motivacija za školu. Strah i nelagoda prije ispita. Stres kao saveznik. Razdvajanje roditeljskih od dječjih očekivanja. Odgovore ćemo nastojati dobiti u idućih 40 minuta, a naši gosti su profesorica Ljuba Duvnjak, ravnateljica Nadbiskupske klasične gimnazije u Zagrebu, otac Igor Grahovac Fedešin, psihoterapeut i svećenik Križevačke eparhije, i gospodin Dinko Turkalj, magistar kineziologije i trener u nogometnom klubu Haški 1903. Hvala Nisi Marija, dobro nam došli. A vi nam se, poštovani slušatelji, možete javiti SMS-om na 099-460-9988, na Facebook stranici Hrvatskog katoličkog radija, pratiti prijenos uživo, postavljati pitanja i ostavljati svoje komentare. Profesorice Duvnjak, evo na početku smo nove školske godine. Kako djecu na ispravan način motivirati za školu? Pa važno je, ako govorimo o motivaciji za školu, kod djeteta prepoznati koji su njegovi afiniteti, kvalitete, da izabere, ako se radi o srednjoj školi, program koji ga zanima, koji ga interesira, motivirati ga da redovito ispunjava svoje obveze, jer ako se redovito ispunjavaju obveze, onda je to preduvjet da se smanji napetost, stres, recimo kontinuirano praćenje rada, pisanje zadaća, ispunjavanje zadataka koji profesori pred učenike postavljaju, i da na neki način se napravi dobar plan učenja i program učenja, što koji dan raditi, kako učiti. I ako dijete ima poteškoće s tim, da se svakako unutar škole obratiti stručnoj službi koja će sa djetetom raditi individualno ako treba poslije nastave i pripremiti ga da može uspješno krenuti u novu školsku godinu sa što manje poteškoća, zbunjenosti, iskoristiti sve recimo ponude koje škole nude, od dodatne nastave, dopunske nastave, da se popune praznine u gradivu kako bi dijete bilo sigurno u svoje znanje, kako bi moglo potpuno pokazati svoj potencijal i na taj način se izbjegavaju sve poteškoće i problemi koje nosi školska godina. U Nadbiskupskoj klasičnoj gimnaziji kakav je odnos nastavnik, odnosno profesor-učenik? Pa mi nastojimo izgrađivati taj jedan osobni odnos da nam je svako dijete poznato, da razumijemo njegovu situaciju, da znamo njegove teškoće, da smo ga spremni saslušati, primijetiti, analizirati. I recimo mi smo već počeli od prošloga tjedna sastanke sa roditeljima prvaša, individualne sastanke, razgovore, jer imamo djece koji su došli iz osnovne škole sa nekim teškoćama s kojima smo upoznati i nastojimo to već unaprijed prevenirati, napraviti plan, čuti jedni druge kako djetetu koje je promijenilo sredinu, došlo u novu školu, ima nove predmete, nove učenike, nove profesore, da taj start bude dobar, i za sad su ove povratne informacije roditelja jako dobre. Oče Igore, evo dugo godina radite s pacijentima i po vašem iskustvu upravo tog rada, koliko roditeljska očekivanja utječu na stres kod djece? S obzirom da se radi o specifičnosti, upravo da se radi o djeci koja su pod strašnim utjecajem i roditelja okoline, jako utječu, jer radi se u principu vrlo često, osobito u populaciji s kojom ja radim, jeli, gdje već imamo neke prisutne bolesti, poremećaja ili nešto. Znači, vlastita neostvarenost roditelja koja se preljeva na djecu. Zatim, kompenzacija preko djece, pritisak, prebacivanja odgovornosti na djecu, na ramena te male djece, prebacivanje na njihova ramena. Znači, te ideje da ako ti budeš sretan, to jest ako si ti dobro i ako ti ostvariš očekivanja i sve to, onda ću i ja biti sretan kao roditelj. Što je
jako težak teret za djecu i odmiče im onaj dio odgovornosti za sebe, to jest na podsvjesnoj razini im pokazuje da ona sama nisu vrijedna toga da budu sretna, nego tek ako usreće druge, u ovom slučaju roditelje ili nekog drugog kasnije, e onda tek to je sreća, što se kasnije pokaže kao vrlo pogrešan put u ovom specifičnom slučaju. Tako da roditeljska očekivanja jako su velik pritisak i izazivaju ogroman stres. Upravo ćemo o roditeljskim očekivanjima nešto kasnije. Gospodine Turkalj, imate također veliko bogato iskustvo. Bili ste voditelj i nogometnog kluba, odnosno nogometne škole i Trnje i Hrvatski dragovoljac. Sada ste u klubu NK Hašk. Evo, sportaši su često suočeni s nametljivim mislima tipa protivnik je sigurno bolje pripremljen ili nekoga sam razočarao ili sigurno neću uspjeti. Evo, kako se boriti s takvim mislima? Da, te misle su u principu konstantan problem svim mladim sportašima, tako i profesionalnim. Ne možemo ih nikako otkloniti, možemo ih samo kontrolirati, znači dobrom pripremom, razumijevanjem u principu da su one stalne, da nisu nepremostive, to jest da se te stvari konstantno događaju, ali moramo se jednostavno nositi s tim. Dobro, profesorice Dumnjak, evo, ravnateljica ste gimnazije, klasične gimnazije, imamo puno odlikaša, dakle djece koje završe s odličnim uspjehom osnovnoškolsko obrazovanje i kada dođu u srednju školu, evo, da li je taj pad veliki, da li ti odlikaši i dalje jesu odlični učenici ili su ipak se onda pokaže nekakva realnija slika? Pa pokaže se realnija slika, smanjuje se broj odlikaša i nekako smo u nekom realnom omjeru stanja kako je predznanje i kako na neki način se vidi koliko je, ovisi o osnovnoj školi, jako se to prepozna iz koje osnovne škole je četvorka, stvarno četvorka, koja petica ne vrijedi baš puno, ali onda treba tu djecu u školi pripremiti da to nije strašno, recimo dobiti prvi put negativnu ocjenu u školi, to je nekima jako dramatično. Ali ocjena nije mjerilo vrijednosti osobe, to je jako važno naglasiti. Svima se može dogoditi propust, svima se može dogoditi neki kiks, pogotovo u toj adolescentskoj dobi, u fazi odrastanja, sazrijevanja. I onda vrlo često se dogodi to jedno napeto i veliko očekivanje koje dijete nosi u sebi da mora biti izvrsna ocjena. Ne mora biti. Važno je izgrađivati to samopouzdanje i razvijati te radne navike koje će kasnije u životu itekako biti važne i da će dijete bude sposobno za život. Škola mora osposobiti dijete za život, suočavanje s teškoćama, problemima i kad nešto nije idealno, da treba biti to dobro. I da se iz te situacije može izrasti i tu situaciju pretvoriti u ono što je pozitivno i što može u životu iskoristiti itekako kao veliki potencijal. Evo, po vama, profesorice, koji su najveći strahovi učenika vezanih za ispite? Pa strah da će biti prezahtjevno gradivo, da nisu dovoljno pripremljeni, da nisu sposobni to usvojiti, da oni su na neki način podkapacitirani za to gradivo, onda imate tu jednu blokadu koju sami sebi stvaraju da ne znaju nešto, u biti samo treba više raditi, treba vježbati, pogotovo recimo fiziku, matematiku, kemiju. Ako ne radite puno, onda nećete to moći ni usvojiti, jer to je primjena znanja, to se mora vježbati. Ja znam reći, matematika se mora imati u olovci, pa djeca kažu, možemo li negdje nabaviti tu olovku? Možete, ako kontinuirano radite i vježbate, onda je to način stjecanja sigurnosti. Nema drugog načina od rada. Hvala. Gospodine Turkalj, evo tu sad možemo isto povući jednu paralelu sa sportom, u ovom slučaju s nogometom. Ravnateljica je spomenula, nisam dovoljno dobar, upravo ovo što smo malo prije komentirali. Osjetite li vi kod djece, kod mladih, da je kod njih u školi možda nešto zapelo, da su pod stresom i kako se ta djeca nose sa stresom, prvo vezano uz školu, a onda s nogometom? Da, uspjeh u školi uveliko utiče i na djecu, znači oni često svoje probleme iz škole, odnosno neuspjehe, reflektiraju u sportu, dolaze nervozni, nemaju strpljenja, nisu prisutni na treninzima, znači njihov definitivno se to reflektira na sport. Da. Da. Oče Igore, evo, kako upravljati stresom? To je ovaj dio gdje malo smo, evo, započeli rad, radi puno rada i ponavljanja i tako dalje. Ima model koji kaže treba biti usmjeren na proces, a ne na sam cilj.
Međutim, u današnjem jako brzom životu, gdje smo jako usmjereni na ciljeve jer su jako mjerljivi, jer ocjena je jedino mjerljiva u školi, i niko vas neće ocijeniti zbog toga što, aha, vi ste se trudili 5 dana ili 2 sata ili nešto. I tu dolazimo do toga da su djeca u nedoumici što prihvatiti kao mjerilo. Da li tu ocjenu koja je jedina mjerljiva ili taj proces učenja ili treniranja ili rasta, razvoja itd. A to je nešto što uče iz primjera svojih roditelja. I sad, način na koji se roditelji nose sa stresom, ne kako govore da se nose, je strahovito bitan za djecu. Znači, kako djeca vide, djeca uče primjerom, vide što roditelji rade i kako se nose, to kopiraju i to pokušavaju primijeniti. Tako da, kako se nositi, kako to prevenirati, kojim putem ići, da roditelji počnu shvate da trebaju i na sebi dosta raditi, jer rijetko u patologiji, psihopatologiji djece, generalno govoreći, te populacije, se pojavljuju nekakve bolesti koje su dio DNA ili dio nasljednosti. Vrlo često su to stvari koje su se izrodile stresom, čudnim ponašanjima, okoline i tako dalje, i onda iz toga nastaju problemi koje kasnije svaljuju se na djecu. U principu radi se o odnosu roditelj-dijete, gdje i roditelj mora raditi na sebi, oba, jel, da bi prevenirali to jest podučili djecu svojim primjerom. A može li nam stres biti saveznik i u kojoj mjeri? Pa može, stres je dobar u trenutku, ne znam, kad se penjete negdje, planinarite ili nešto, pa vam treba još nekoliko grama snage da uspijete to. I to je super i to je skroz ok. Ali ako vi, da tako kažem, visite cijelo vrijeme na toj nekoj litici i cijelo vrijeme se držite, pa tu više stres ne pomaže, nego nas baca u nekakav očaj i ide u potpuno suprotnu stranu. Tako da stres je dobar povremeno, da, i normalno je da ga svi imamo, ali ako je to trajan način funkcioniranja, onda imamo problem u shvaćanju života, to jest u putu kojim idemo. Tako da, saveznik je povremeno, ali dugoročno sigurno ne. Profesorice Dumnjak, evo, znamo da je ocjena bitna i djetetu i roditelju, a nažalost, najčešće djeca zapravo uče za ocjenu, a ne za život. Pa to je problem, ali znate što je važno? Imamo mi u školi formativno vrednovanje, bilješke o praćenju rada učenika, na čemu insistiramo, i onda je važno pratiti taj kontinuitet rada kroz te bilješke i vidi se napredak. Ako profesor napiše na početku nastavne godine učenik pokazuje interes, potreba mu poticaja da usvoji, onda se radi na tome da djetetu pomaže se da on u tome napreduje, ali sad samo svesti obrazovanje na ocjenu, to nije dobro. Škola je odgojno obrazovna. I ako se bavimo samo brojčano bilo čime u životu, onda smo stvarno u velikom problemu. Život nisu brojke. Da. Život u sebi sadrži puno više, puno dobrote, puno ljepote, puno radosti, ako smo prema tome usmjereni. Ako smo samo na zbrajanju, onda nećemo nikad biti sretni. I onda ćemo biti uvijek u stresu, jer smo uvijek u minusu. Da. A ako djeci dajemo sadržaje gdje oni pokazuju da mogu biti dobri, a ocjena je nešto što je bitno u smislu da treba biti pozitivno, da se ide u viši razred, onda ćemo imati bolje rezultate kod djece. Ne stavljati naglasak na brojke, nego stavljati naglas na ono što tebi treba za život, to ćeš moći primijeniti, to ćeš moći na kraju razumjeti. Ja kad sam radila u nastavi, znala sam djeca pitati, a što će to nama? I onda bi na kraju sami zaključili, aha, ako se nekad suočimo sa tim problemom, da znamo odgovoriti na to pitanje tamo kako se treba ponašati, da znamo razumjeti situacije životne i s tim živjeti. To je izuzetno važno, pripremati djecu na taj način, ali poticanje djece na promišljanje, na korištenje vlastitog razuma, to je veliki zadatak za svakoga profesora. Daleko jednostavnije predavati gradivo i samo se držati na gradivu, ali posvetiti se osobi, posvetiti se da osobu treba motivirati da bude svoja, da ima svoje stavove, da razumije, da zaključuje, to je zadatak koji je najveći problem u školskom sustavu. Evo, više manje svaka odgojno-obrazovna ustanova ima stručnu službu. Koji je proces, znači, ako vi kao ravnateljica ili neko od nastavnika, profesora primijeti da određeno dijete ima neki konflikt, bilo sam sa sobom, bilo s okolinom, evo, koji je proces? Da li učenik će najprije sam potražiti pomoć ili će mu se ipak pružiti neko drugi? Imamo učenika koji sami traže pomoć, a imamo
učenike koje profesori upute da se jave stručne službe, ili recimo pozovu nas kad se nešto dogodi, ili pedagoginju, ili psihologinju, ili mene. Ono što mi imamo i duhovnike u školi, evo, i onda imamo razgovore sa duhovnicima, oni se obraćaju duhovnicima. Tako da ono što je posebno za katoličke škole, da imamo jedan malo širi tim i sa duhovnom komponentom, da djeci možemo pomoći sa tim pitanjima. Nažalost, imamo obiteljskih kriza, imamo zahtjevnih obiteljskih situacija, imamo gdje, evo, u zadnje vrijeme skoro svakodnevno imamo situacije da se neki roditelj razbolio teže, pa onda se traži i pomoć i psihološka i duhovna, i gdje djeca to sami dođu reći što se dogodilo, i onda samo mahnu, dogodilo se to u prolazu. Znači, već smo u tom odnosu da s nekom djecom imamo takvu komunikaciju da prolazeći hodnikom oni će doći reći dvije rečenice koje su njima bitne, tako da ta prisutnost na neki način stručne službe, ali prosto da smo mi tu doista u školi za tu djecu, to je znak da ne treba ih ni pozivati ni zvati, oni znaju sami doći pitati i reći što njih muči. Mislim da je to jedno jako važno, otvorenost unutar sustava školskog, da ne sjedimo tamo i ne čekamo da neko dođe, nego da mi tražimo kome treba pomoć. Treneru Turkalj, evo kako je u sportu, evo upravo taj odnos trener i dakle dijete, kakav je vaš odnos, da li vam se djeca povjeravaju, mladi ljudi, to su već ljudi koji se spremaju i za život? Pa da, u principu u odnosu na školski sustav tu nemamo nekakve određene službe koje su tu na pomoć. Mi smo tu odnos trener igrač, tu je najbliži, najprisniji odnos. Nakon stjecanja povjerenja u principu igrači prilaze, iznose svoje probleme, mi smo tu u principu da im pomognemo. Mi taj stres i definiramo kroz nekakva tri pitanja u principu. Što sredina očekuje od mene, hoću li se osramotiti i kako izgledam. Znači, mi to tako objašnjavamo, u principu im i damo te odgovore, da je normalno da ne ostvariš očekivanja stalno, normalno je da ćeš se ponekad i osramotiti, ali ta sramota je kratkog vijeka i problem izgleda, u principu mi rješavamo kroz uniforme, znači oni su svi jednobrazno obučeni, a što se tiče fizičkog izgleda, tu su oni da poštivaju u principu sebe, to jest sve oko sebe, tako da bude, da im to poštovanje bude i vraćeno. Znamo, u nogometu lopta je okrugla, nekada ide više na protivničku stranu, nekada na vašu stranu. Da li je bilo kada kakvih razočaranja, da su djeca osjećala se oštećeno? Da, u principu taj sustav sporta, to jest natjecanja, se pojavljuje dosta rano i djeca vrlo rano osjećaju razočaranja, znači već sa nekih 6-7 godina, što u principu nije dobro. Ali tu smo mi da to u principu objasnimo, da kanaliziramo, da je to normalna stvar, da je normalno da nekad izgube, nekad pobjede, i to u principu tako onda nekako ide svojim tokom. A kako, evo, jedno mlado biće, jedno dijete koje se sprema za život, odgajati za fair play igru? Pa u principu fair play je poštivanje svih pisanih i nepisanih pravila, znači suigrača, suparnika i sudca. Znači, mi u principu isto objašnjavamo šta je fair play i učimo ih na primjerima, kako dobrim, tako i lošim. Hvala najljepša. Poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, cijenjeni gledatelji i pratitelji na društvenim mrežama, u današnjim argumentima govorimo o školskom i sportskom stresu. Moji gosti su profesorica Ljuba Duvnjak, ravnateljica Nadbiskupske klasične gimnazije u Zagrebu, otac Igor Grahovac Fedišin, psihoterapeut, i gospodin Dinko Turkalj, magistar kineziologije. Oče Igore, na koji način nam tuđe iskustva mogu pomoći, a na koji odmoći? Pa, ajmo tu malčice proširiti priču. Put poređenja je uvijek završava loše, jer uvijek postoji gore i bolje i od moje situacije, i od mene, i od mog slučaja. I uvijek je taj dio vrlo sklizak, jer se onda veže na nekakvu naviku u kom smjeru ću ja gledati, da li ću gledati prema gore pa uvijek ću biti optimističan ili pesimističan, kako sam naučio i kako sam do sad provodio. Međutim, ono što bi bilo najzdraviji dio je porediti se sa sobom od jučer. U čemu sam bolji, gori, u čemu sam napredovao, vidjeti kako ja rastem unutar svojih kapaciteta, mogućnosti, unutar zadanih okolnosti, i živjeti ovaj trenutak ovdje i sada. Jer ako se poredimo sa drugima, počnemo živjeti tuđe trenutke, počnemo živjeti, težiti ka nečemu,
što nije naše i nikad i ne može, znači nečiji doživljaj sreće ili ne, što je vrlo subjektivno, ili boli ili bilo čega, je tuđe. I kada posvješćujemo kroz rast samopouzdanja da se radi o mom subjektivnom dojmu, onda shvatimo s vremenom da nam ova kompetitivnost, koja je zdrava i dobra, koja nas potiče i motivira da rastemo, ali rastemo naspram sebe, i da je to najbitniji dio. Naravno, unutar nekakvih takmičenja, škole, sustava i tako dalje, naravno da mora postojati neki sustav mjerila. Ali najbitnije je sebe tu staviti, ne egoistično u centar, nego na način, za moju sreću jedino sam ja zadužen i odgovoran, i ne može mi je niko ni dati ni umjesto mene biti sretan ili bilo što drugo. Profesorice Dubnjak, problemi izazvani, na primjer, stresom u školi i dalje se smatraju slabošću. Zašto je tome tako? Pa ne bi se ja s tim složila. Recimo, djeca sve više pokazuju da njima nešto teško, da imaju neku muku. Nemaju oni, ove nove generacije su vam jako otvorene, spontane, doći će vam reći bez problema. Njega nešto muči, nešto mu smeta, znači nešto ga je uznemirilo. Nije to nikakav njima problem. I baš smo nedavno razgovarali, kako svaki dan to komentiramo među profesorima, ja ovi prvi razred, to je toliko bez ikakvih granica mogu doći, reći, čestitati profesor na izvrsnom satu. Pa znači, su tek došli u školu, ne čestitati profesor, imali ste izvrstan sat. I onda profesor kaže, vi ste bili dobri, jako su spontani, nisu oni kao oni recimo prije da stoje i promatraju što se događa i čekaju da neko se njima vrati. Ne, oni vam dođu reći, znate, danas mi se dogodilo to, to sam doživio, tu sam bio dobar, dobio sam 5 iz ovoga, ovo ću popraviti, znate da sam sad ja predsjednik razreda. Dođu vam to bez ikakvih problema prvaši reći. I što ja mislim jako dobro, da ne osjećaju da treba biti u nekim okvirima, da treba biti prestrašeni, ima ih naravno dio koji jesu, ali ta jedna otvorenost svijetu oko sebe je pozitivan pomak. Hvala najljepše, oče Igore, ali ima jedan dio ljudi koji ipak teško da će potražiti pomoć jer im je neugodno. Nažalost, veliki dio ljudi, ovo što je profesorica rekla, kod dječje populacije, evo i pod utjecajem mreža i drugačijeg već načina shvaćanja svijeta nego što smo mi rasli, primjećuje se promjena, ali po mom iskustvu malo ponekad ide u banaliziranje. Oni mogu sve. Ni to nije baš, kako bih rekao, ni neka apsolutna liberalizacija cijele priče nije opet dobra. Trebaju postojati jasne granice, jer to daje osjećaj sigurnosti. Ali konkretno njihovi roditelji i jako velik dio naše populacije u Hrvatskoj još uvijek živi pod tim osjećajem stigme da potražiti psihološku pomoć je jednako biti psihički bolestan. I ne razumiju da se radi o kvaliteti mentalnog, to jest radi se o mentalnom zdravlju i kvaliteti života. Biti nesretan nije standard, a nešto je što smo naslijedili transgeneracijski kao normalno. Kao pa normalno je biti nesretan, pa normalno je da svako malo mi nešto ide krivo, pa normalno je da mi je teško u životu. Pa ne, nije normalno. Taj dio kad počnemo mijenjati, a za to su zaduženi u principu svi koji sudjeluju na radu na mentalnom zdravlju populacije, onda ćemo pomalo mijenjati i taj pogled na to. Jer starije generacije se dosta, dosta teško obraćaju za pomoć i najčešće dođu u trenutku kad je već onako, ajme, meni nema nikakvog drugog načina da nešto napravi, pa je ovo zadnji pokušaj. A da dođe puno prije, kao i kod bilo koje somatske bolesti ili poremećaja, bilo bi puno lakše i jednostavnije, tako da osjeti se to još uvijek. Gospodine Turkalj, kako prepoznati reakciju sportaša na stres? Pa postoje male reakcije, odnosno kratkotrajne, to su ubrzani puls, ubrzano disanje, znojenje, uznemirenost prije samog natjecanja, a imamo i ove malo teže, to su u principu izostanak sna, izostanak apetita, povraćanje i tako dalje. A može li se stres kontrolirati možda pomoću prehrane? Pa da, može se pomoću prehrane, znači postoje nekakve namirnice koje nam pomažu u samom kontroliranju stresa, odnosno u zdravom tijelu, a naravno tu je i redovna prehrana, odnosno u slučaju da je izostanak iste, pojavio se nervoza i... Malo prije smo isto na početku emisije spominjali te nametljive misli. Do kojeg uzrasta je to otprilike prisutno? One su prisutne stalno, samo se one s iskustvom lakše kontroliraju. Znači, čovjek se navikava na sve, tako i na te stresore isto.
Hvala najljepša, profesorice Duvnjak. Kako, na koji način najjednostavnije, dakle, djeci pomoći? Evo, spominjali smo stručnu službu, ali djeca nekada traže konkretnu pomoć koja zapravo bude i najjednostavnija. Pa usmjeriti ih da gledaju sebe, da se osredotoče na svoje sposobnosti, na svoje zadatke. Ovo što je rekao i otac Igor, važno je biti bolji od sebe. Jedina osoba s kojom se možemo uspoređivati smo mi sami. Nema natjecanja u svijetu jer nitko nema našu životnu povijest, nitko nema naše životne okolnosti, naše iskustvo. Znači, samo ih usmjeravati da gledaju svoj život, svoje sposobnosti, svoje kvalitete, kako će njima biti dobro, jer kad je njima dobro, onda je dobro i svijetu oko njih i društvu u kojem žive, i razvijati te... Važno ih i osnaživati. Evo, mi smo od ove godine, kad smo napravili situaciju kakvi su nam prvaže, da je to generacija koja je peti razred bila online, šesti razred online, mi smo uveli nove dodatne sadržaje kao izvannastavne aktivnosti da ih osnažimo u onim predmetima za kojima pretpostavljamo da će biti loši. Recimo matematika. Imamo ponavljanje gradiva osnovne škole. 2 sata. Petkom. Jedan je ozbiljan sat rada, drugi je kroz igru ponavljanje gradiva. Imamo dopunske sadržaje iz pojedinih predmeta za koje mislimo da će biti, da su im prezahtjevni, da imaju praznine iz osnovne škole. Mislim da je to jedini način da dijete bude dobro u školi, da bude sigurno u svoje sposobnosti, da zna da ćemo, ako smo primijetili, ovdje imaš nedostatak u gradivu, idemo zajedno to nadoknaditi. Napravit ćemo plan kako ćemo to popraviti. I važno je da neki način se razvija ta jedna sigurnost, ja to mogu, samo imam neke nedostatke od prije koje moram popuniti, ispraviti, nadoknaditi. To je, sigurnost je ključno da bi dijete bilo dobro. Za svakog od nas je da se osjećamo sigurno, ispunjeno, sretno, zadovoljno, i to je stresu već onda udarac najjači. Evo, vi ste na neki način u gimnaziji uspjeli organizirati taj dio s učenjem, ali nekako uvijek se djeca bore s time kako da sami sebi organiziraju učenje, vrijeme učenja. Pa mi recimo imamo i produženi boravak u srednjoj školi za one koji žele, šalim se malo, ali razgovaramo s roditeljima. Ako djete treba pomoć, ako je njemu lakše u školi napisati zadaću, mi smo u jednoj smjeni, mi to možemo. Imamo stručnu službu pa radi popodne. Važno je naći model kako djetu pomoći da može napraviti svoj plan. Recimo, i tražimo da nam napravi plan učenja ako ima neke teškoće, pa onda pratimo jel to izvršava zajedno s roditeljima. Imaju roditelji svoj primjer, mi svoj, stručna služba svoj primjer i razrednik svoj primjer. I onda pratimo jel to ide. Moramo raditi na tome da donošenje planova i praćenje tih planova, ispunjavanje zadataka koje imamo, onda je to smanjenje svakog pritiska, svakog stresa, svake nelagode kad se dolazi u školu, pisanje ispita. To je jedini način je usvojiti gradivo, znanje i biti siguran u to što sam naučila da to mogu prenijeti dalje. I primijetite li je li dijete naspavano ili je možda koristi nekakva energetska pića? Primijeti se. Da je dijete, recimo, to vam je velika borba, i kad pitate zašto nisi spavao, pa ti boravci do dugo u noć na aplikacijama različitim, na mobitelu, na računalu, to se točno da djeci vidi, ali imate roditelji koji kaže ja to njemu ne mogu zabraniti. Vidite da onda dijete ne može pratiti nastavu, da je rastreseno, da je mu sve previše, da vrlo često onda doživi da tu jednu teškoću, da hoće se od svega odmoriti, od svega pobjeći, ali te boravak, korištenje tehnologije na večer jako se prepoznaje u dnevnom ritmu. Oče Igora, evo sada se naslanjam na profesoricu Duvnjak, spomenula je da određeni roditelji kažu ja to ne mogu zabraniti, ne mogu utjecati. Koliko stvarno roditelj može, odnosno ne može utjecati na takve stvari? Definitivno ovisi o dobi djeteta, ali jako i ovisi o mentalnom stanju roditelja. Jer ono što smo na početku rekli, ako roditelj doživljava svoje dijete kao svoju produženi dio sebe, gdje će svoje nekakva očekivanja koje nije ostvario u svom životu pokušati ostvariti kroz dijete, onda će jako malo moći utjecati. Zato što nije uspio u svom životu, zašto bi uspio u djetetovom? Taj jedan, stvara se taj niz, transgeneracijski niz, gdje se samo gomila pritisak i neko drugi je odgovoran, neko sljedeći je odgovoran za sreću svih ovih prije. I onda tu, nažalost, roditelji koji bi trebali biti ti koji su najodgovorniji u priči malodobnog djeteta,
ispadaju vrlo često najmanje odgovorni, jer je puno lakše prihvatiti ovaj pojam koji se sad dosta zlorabi, to jest generalno mislim da se pojam slobode kao takav zlorabi, jer sloboda bez odgovornosti nije sloboda, to je anarhizam. Znači, aha, djeca su slobodna, imaju prava, mogu ovo, mogu ono. Da, imaju, ali di su obaveze, di su jasne granice, di je osjećaj sigurnosti. Jer ako ja na dijete prenosim ono što mislim da je najbolje s moje strane, onda to radim jer je to moje životno iskustvo, a ne prepuštam ga samom sebi da kao evo, pa ti se snađi pa što bude. I tu onda je dolazi taj dio, pa evo ja ne mogu. Nije da se ne može, samo se premalo, ponekad, ne uvijek naravno, premalo truda se tu ulaže, jer život nam je prebrz, onda imamo što socioekonomske verzije, pritiske, kredite, materijalno, nedostatak vremena, hrpu programa, idemo s treninga na trening, sa aktivnosti na aktivnost. Gdje ćete vi točno utjecati na dijete? Pustili, to jest, ujutro je u 7 otišlo iz kuće, navečer u 9 se vratilo. Kad točno? Tako da i taj dio imamo, jel? Gdje i prebukiranost tog rasporeda i vlastitog roditelja i djece utječe na to da nema ni mjesta za utjecaj, nego su oni serviseri njihovih potreba koje su im nametnuli većinu k tomu. Gospodine Turkalj, evo, odnos roditelj-trener, tu isto zna biti često pritiska upravo kad govorimo sad i o ovim roditeljskim ambicijama, da često na kraju dijete pati. Da, kako u školi roditelj sve više vrši pritisak na profesore, tako se to potencira na sportskim terenima gdje je taj uspjeh još više poželjan. Problemi, znači, što roditelj nije subjektivan, to je što je vrlo subjektivan i objektivan, ne može komparirati objektivno svoje dijete i ne prihvaća nikakvu prosječnost. Znači, sad samo izuzetnost je postala prosječnost, sve ostalo je neprihvatljivo i to su problemi kojima se mi ne nosimo svakodnevno, pokušavamo sa razgovorima, pa negdje uspijemo, negdje ne uspijemo. Često smo svjedoci na nogometnim utakmicama, ne samo ovih velikih, nego naših najmanjih, gdje zapravo roditelji umjesto da navijaju i podržavaju ekipu, na primjer u kojoj igra njegovo dijete, njihovo dijete, tu budu različita komentiranja koja možda čak nisu uopće ugodna za slušati. Da, tu je u principu onako poraz nas trenera, odnosno klubova, to je manjak edukacije roditelja. Radimo na tome, pokušavamo, ali evo, sve teže i teže opstajemo u tom nekom cilju, borbi recimo. Znači apeliramo na roditelje, neka dolaze i neka navijaju za ekipu. Bilo bi najljepše da podrže u tišini. Za edukaciju treba htjeti biti educiran. A to su problemi s kojima se susrećemo gdje je kao, evo vam dijete, vi riješite s njim, vratite nam ga. A nema onog dijela, pa i mi moramo sudjelovati u rastu, razvoju i svemu tome i ono opet s primjerom, jel? Tako da. Evo, oče Igore, u vašoj praksi obraćaju li vam se roditelji s problemima njihove djece? Obraćaju i to je vrlo, vrlo česta pojava na način, čujte, moje dijete je ovakvo i ovakvo, što da ja napravim da to riješim? I kad krene razgovor o tome da bi se taj roditelj trebao na sebi nešto poraditi, a ne, niste vi mene dobro shvatili, moje dijete je takvo i takvo, pa ono treba pomoć. Da, ali to dijete je, jer je vidjelo vaš primjer. Ne, ali ja njemu to nikad nisam rekao da napravi. Rekao, da li vas je vidio da to radite? Pa dobro, ali sam rekao da ne smije to raditi. Mislim, to vam je ona klasična priča prelaska mimo zebre. Znači, 100 puta djetetu recite da mora ići preko zebre, samo jednom nek vas vidi da ste prošli mimo zebre, ono će sljedeći put ići mimo zebre. Jer ono slijedi svog idola, a vi kao roditelj ste mu idol, svako od nas. Tako da ono slijedi primjer i to roditelji zaboravljaju. Teško je biti primjer, a lako je biti onaj koji savjetuje. Ravnateljice Duvnjak, obraćaju li se vama sami roditelji samo inicijativno, dakle da kažu, moje dijete ima problem u tome i tome, moje dijete je pod stresom zbog toga i toga, i kako je vaš sluh? Kada dolaze roditelji, ali vrlo češće mi zovemo roditelje, ali dolaze roditelji i kažu, imaju povjerenja, reći što se događa s djetetom, da je u nekoj poteškoći, da je u nekoj krizi, da nije u dobrom društvu i da traže pomoć kako ćemo dijete izvući iz te situacije zajedno. Tako da vrata su uvijek otvorena, bez problema dođu, kažu, i to nije nešto kod nas neuobičajeno.
Evo, treneru Turkalj, jedan od komentara na Facebook stranici Hrvatskog katoličkog radija: u sportu bi djeca trebala biti slobodna. Znamo, prisutan je taj natjecateljski dio zapravo od samih početaka. Mnogi razmišljaju da bi natjecateljski dio možda trebao biti od 14. 15. 16. godine. Apsolutno je slušatelj ili gledatelj u pravu. Nažalost, sustav je takav kakav je. Teško ga je mijenjati. Mi smo tu samo, znači, da pokušamo umanjiti te stresne situacije, probati ih malo banalizirati, ali oni su tu bez obzira na našu priču. Znači, svi mi znamo da je u principu natjecanje, da je cilj biti prvi, i to su problemi kojima smo svjesni. Znači, mi se tu samo borimo da to umanjimo. Oče Igore, evo, spominjali smo i prehranu, znači u kontekstu stresa, evo, tu se javlja i debljina ili mršavost, anoreksija i tako dalje. Na koji način savjetovati i roditelje i djecu? Vezano uz prehranu i način, istina je da je u zdravom tijelu zdrav duh. Međutim, u današnjem svijetu prihvaćanja različitosti i poštivanja svačije individualnosti, i to zaista kažem malo pod navodnicima, slažem se s time u potpunosti. Međutim, ako ne postavimo nekakve kriterije koji su barem koliko toliko jasni, onda krećemo baš potpuno u svaštarenje i onda sve može i svakako može. Mislim da je dobro posvijestiti i djetetu, ali opet kažem iz primjera roditelja, na način: aha, roditelj ima neki problem, pa dijete gleda kako se roditelj s tim nosi, ili barem razgovara o tome sa svojim djetetom, čisto da ga informira u skladu sa uzrastom. E, tako isto i kada dijete ima problem, bilo sa pretilošću, bilo sa anoreksija i tako dalje, to su već puno, puno ozbiljniji problemi, ajmo reći premršavošću u ovom konkretnom slučaju. Važno je o tome razgovarati i posvijestiti da, ok, postoji određeni problem, niko te ne osuđuje zbog toga i nisi zbog toga manje vrijedan ili manje bitan, ali da, trebaš paziti na svoje zdravlje i trebaš raditi na tome da ajmo to popraviti, promijeniti koliko se da i može u skladu s mogućnostima, a ne osuditi, jer dovoljno će ga okolina osuditi. Djeca su jako rigorozna, pogotovo ti manji uzrasti. Oni nemaju kočnicu. Oni su vrlo otvoreni, ako im se nešto ne sviđa, ne paše, oni to kažu, pa svidjelo se nekom ili ne. Koliko je dobro, toliko i zna povrijediti, i onda dolazi do emotivnih oštećenja koje poslije treba saniravati i tako dalje. Tako da puno ovisi o bezuvjetnoj ljubavi roditelja doma, na način: ja te volim takav kakav jesi, ali bezuvjetno u svakom slučaju, ali to ne znači da ti neću reći što ne valja, što nije u redu, što treba promijeniti i tako dalje. Tako da taj odnos roditelj djetetu jako puno utječe i da može se puno napraviti, samo treba biti svjestan toga. Profesorice Dubnjak, evo još jedno pitanje za vrijeme školovanja djece. Možemo reći dva stresa, jedan možda veći, jedan manji, to je na kraju osnovne škole, na kraju srednje škole. Evo već treći razred gimnazije, što ću upisati, kako se približava četvrti razred i ono drugo polugodište. Znamo vidjeti djecu u svakakvim fazama, u svakakvim stanjima. Pa važno je na neki način pomoći im da upoznaju sebe, svoje želje, sklonosti, talente, i da to upotrijebe. Imate učenike koji misle da trebaju upisati jedan studij, upišu taj studij, nakon godinu dana ga promijene i sad su na tom studiju sretni. Nažalost, postoje roditelji koji svojoj djeci zadaju što bi oni trebali jednog dana studirati, što bi trebali raditi, i vrlo često se gleda da je to tamo gdje ima novaca. Nažalost, ne gledaju što dijete želi, koje su njegove sklonosti, a u svijetu rada to je jako promjenjivo, što trenutno donosi dobre prihode, ali važno raditi posao koji osoba radi, koji voli, u kojem je sretna. I recimo, mi nastojimo ih upućivati na to ili voditi ih na različite studijske programe da vide što, ili dovesti im u školu da se upoznaju što se s tim zanimanjem može raditi, kako se može osoba ostvariti u svojim potencijalima. Tako da tu treba im pomoći i podrške, ali treba im najviše pomoći da prepoznaju što oni u sebi, koje darove i talente nose, i u čemu su jako dobri, što mogu razvijati, kako doprinijeti društvu
i zajednici, jer samo doprinoseći društvu i zajednici naš svaki rad ima smisla i ima neki način, mjerljiva je ta vrijednost. Koliko toga što mi radimo ima koristi za druge i koliko je po tom radu drugima dobro. Hvala vam na gostovanju. Poštovani slušatelji Hrvatsko-katoličkog radija, cijenjeni gledatelji i pratitelji na društvenim mrežama, u današnjim argumentima govorili smo o školskom i sportskom stresu. Moji gosti bili su profesorica Ljuba Duvnjak, ravnateljica Nadbiskupske klasične gimnazije u Zagrebu, otac Igor Grahovac Fedešin, psihoterapeut i svećenik Križevačke eparhije, i gospodin Dinko Turkalj, magistar kineziologije i trener u nogometnom klubu Haški 1903. Ja sam Dalija Mokse, vas lijepo pozdravljam. Hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? Isus Krist je istina. Korupcija ne čini država, ali grijeh čini pojedinac. Drage obitelji, budite hrabre. Pa vi ste novinari, vi istražujete. Ja sam dobar trener bio i to je samo što sam znao. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.